Pričaju dvije prostitutke. Što želiš da ti sin bude kad odraste? Direktor, odgovori druga. Zašto direktor? Zato da ima puno novaca i da vozi lepa auta. Ja želim da moj sin bude nogometaš, kaže prva. Zašto nogometaš? Upita ova druga. Pa kad promaši gol, da svi mu jebu mater. Što je to dilema? Zamisli da se nađeš u krevetu između zgodne djevojke i geja. Kome ćeš od njih dvoje okrenuti leđa? Koje je najvažnije pitanje za siguran seks? Kad ti se vraća muž. Koje riječi žene najviše mrze za vrijeme odličnog seksa? Dušo, stigao sam. Zašto vegetarijanka nikad ne vrišti tekom seksa? Boji se priznati da joj jedan komad mesa može pružiti takvo zadovoljstvo. Pričaju dvije prijateljice. Moja kći je super dijete. Bila je najbolji učenik i najbolji student. Završila je studiju u roku, odmah se zaposlila u jednoj privatnoj firmi. Počela je kao referent, pa dogurala i do šefa. Sad je i pomoćnik direktora. Sva ta muka i odricanje su joj se na kraju isplatili. A kako tvoja kći? Ma i moja kći je ljubavnica svog šefa. Samo ja ne znam to tako lijepo ispričati. Važno je naći čovjeka koji će ti pomoći kad ti je teško. Važno je naći pametnog čovjeka, obrazovanog i duhovitog, koji će te nasmijati. Važno je naći čovjeka na kog se uvijek možeš osloniti, u kojeg uvijek možeš imati povjerenja, koji te nikada neće lagati. Važno je naći čovjeka koji je maštovit i virtuoz u seksu. Najvažnije je da se ta četvorica ne poznaju.